Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Dragi braće i sestre, dragi mladenci, Milena i Tomislave. Vas na poseban način pozdravljam, kao i vaše drage svjedoke, vaše drage roditelje, obitelji, rodbinu i prijatelje. Koliko puta mladi ljudi uz ovaj lijepi zvuk zvona uniđu ovo lijepo zdanje naše samostana i crkve Svetog Ante na Poljudu. I nije nikako čudo kad čovjek gleda je vodu i toplinu ovog zdanja samostana i crkve, da mladi ljudi žele sklopiti tako važan iskorak u životu, kao što je sakramenat ženitbe, braka i obitelji. Kažem, učim se svečano na početku ovdje ovaj dom i kako smo mi kao kršćani, religija, riječi, bilo bi propusno kad ne bismo čuli upravo riječ Božju na početku ovog slavlja. Riječ Božja koja je davno izgovorena, zapisana, ali uvijek aktualna, dotiče čovjeka, dotiče njegovo srce, njegovu dušu i njegovu dubinu. Zato ćemo biti sada pozorni na navještaj riječi Božije preko usta velikog apostola, naroda, velikog orijaša, kršćanstva, velikog svetog Pavla. Izvolite sjesti. Svetog Pavla apostola Korinćana. Braćo, čeznite za višim darima, a evo vam puta najizvrsnije. Kad bih govorio i anđoske, a ljubav ne bih imao, bio bih mješto ječi ili cimbal što zveći. Kad bih imao dar prorokovanja i znao sva tva potajstva i sve spoznaje, i kad bih imao svu vjeru, da bih i gore premještao, a ljubav ne bih imao, ništa nisam. I kad bih razdavao sav svoj imutak, i kad bih predao tijelo svoje da se sažeže, a ljubav ne bih imao, ništa mi ne bi koristilo. Ljubav je velikodušna, doprostiva je ljubav, nezavidna. Ljubav se ne hvasta, ne nadima se, nije pristupna. Ne traži svoje, nije razdržljiva, ne pamti zlo, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve pokriva, sve vjeruje. Samo se nada, sve podnosi. Ljubav nikad ne prestaje. Riječ je Gospodu. Bogu hvala. Sad ćemo ponavljati zajedno redak. Gospodin je dobar svima. Gospodin je dobar svima. Milostiv je i milosrdan Gospodin, spor na sržbu, Boga dobrotom. Gospodin je dobar svima, milosrdan svim djelima svojim. Gospodin je dobar svima. Nek te slave, Gospodine, sva djela tvoja i tvoji sveti nek te blagoslivuju. Oči svoji, svi u tebe su uprte, ti im hranu daješ u pravo vrijeme. Gospodin je dobar svima. Pravedan si, Gospodine, na svim putovima svojim i sveto svim svojim djelima. Gospodin svima koji ga prizivlju, svima koji je zazivaju iskreno. Gospodin je dobar svima. Izvolite ustati, zapivat ćemo. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Ono vrijeme, rekli su se mučenicima,
neće u kraljestvo nebesko ući svaki koji mi govori Gospodine, Gospodine, nego onaj koji vrši volju Oca moga koji je na nebesima. Stoga, kogod slušava moje riječi, izvršava i prispodobit će se mudrom čovjeku koji sagradi kuću na stijeni, zapušti kiša, navale bujice, duhnu vjetrovi i sruče se na tu kuću, ali ona ne pada i ugremenena je na stijeni. Naprotiv, kogod slušava moje riječi, da ne vrši, prispodobit će se mudrom čovjeku koji sagradi kuću na pijesku, zapušti kiša, navale bujice, duhnu vjetrovi, sruče se na tu kuću i ona se sruši i bijaše to ruševina velika. Kad Isus završe ove svoje besjede, mnoštvo osta zaneseno njegovim naukom, da uči ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao njihovi pismoznanci. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Po riječima Svetog Evanđelja prisali se moji grijesi. Izvolite sjesti. Dragi gledanci, Nevena i Tomislave, draga braćo i sestre. Toliko puta s ovom mišlju rečenicom započnemo ovdje sakramena svete ženitbe i vjenčanja. Kako svi putovi vode prema pojedu. Danas nije subota, petak je, nema utakmice, ali ovdje jedna druga, puno bolja, kvalitetnija i sadržajnija utakmica, dragi mladenci. I nije nikako čudo, dakle, da mladi ljudi, kao što rekoh na početku, baš ovu lokaciju samostana i crkve izabiru za ovako egzistencijalan iskorak u svome životu, kao što je brak, kao što je obitelj. Kad vas u pouci, dok razgovaramo kroz onaj ženitbeni postupak, priupitam kada i gdje se želite vjenčati, preko 90% vas malo nasmije i spravo. Sveti Ante i Poljuk. Sad da tražite baš ovaj lokalitet i kad nije nikako čudo zbog čega i zašto, čovjek stvarno mora biti slijep, pa ne vidjeti ljepotu cijelog ovog ovdje kompleksa. I toliki ljudi posvjedoče kad ih put nanese ovdje, baš na Poljudi, ovaj samostan, i ovu crkvu, da je ovo mjesto izvanredno, da je posebno, da tu ima nešto što možda nema nigdje u našem gradu ili široj okolici. Tada svjedoče da im je potrebno to mjesto, da čovjek ne može smisleno sadržajno živjeti bez ovakvog mjesta. Nemirno je srce čovjeka, kao što reče Sveti Augustin, dok ne nađe jedno takvo mjesto, sveto mjesto, dok ne nađe jedno takvo ozračje smiraja i tišine. Toliko puta ljudi doživljavaju ljepotu ovog mjesta vizualno. Kad gledate samo ovaj kamen, 500 godina ovdje, 5 stoljeća, da postoji ovaj samostan Svetog Ante. Samo nakratko, kroz ta prohujala stoljeća, možemo zamisliti koliko se ovdje Boga događa, Božji duh. Kad gledate koliko se sveti tajne naše vjere, znakova, sakramenata ovdje podijeli, samo vjenčanja,
i krštenja, koliko se ovdje kroz to vrijeme sveti misa prikazao, kad govorimo o miljeniku Božjem svetom Andriji, koliko je ovdje ljudi prefiliralo, tražeći utjehu, tražeći neki zagovor, čudo, koliko se ovdje svijeća balilo i molitava izrekla. I zato ima jedna mudra latinska propovoga, to vam želim reći za vaše dobro, koja kaže ovo, saksa locuntur, kamen, ili kamenje ovdje govori. Govori gledamo i vizualno ljepoti, dakle samostana, ove crkve, koja je jedna mini galerija ovdje, ali taj kamen govori o nekoj drugoj vrsti ljepote, puno dubljoj, i ta ljepota koja je u kamenu, koja je hranjena i natapana stoljećima, rekoh vam, sakramentima i molitvama, nalazi se upravo kao vrijednost u tom kamenu. I to je ono što je tolika stoljeća čuvalo ljepotu tog kamena, njegovu posebnost i dražesnost. To je ono što je hranilo taj kamen iznutra. To je ono što je davalo snagu tom kamenu da izdrži tolika stoljeća. I to je ono što mladi ljudi toliko puta i nesvjesno zaljubljeni najprije vizualnost, ali toliko puta i nesvjesno traže, ali nemirno je čovjekovo srce ako se samo zadrži na onom što je izvanjsko i lijepo, a da ne prodre u puninu onoga što je u tom kamenu ili ovom kompleksu. Zato, dragi mladenci, nota bene, dobro upamtite. Kad ste izabrali ovo zdanje ovdje, ja vjerujem da tražite najprije to što je čuvalo od kvara ovo zdanje ovdje, kao što može sutra čuvati od kvara i ovo novo zdanje, vaš samostan, vašu crkvu, vašu novu lađu koju se Bog silno veseli, dakle brak i obitelj koji večeras podižete. To je ta jedinstvena medicina ili lijek da bi se izdržalo, kao što ćete domalo i obećati, u dobru i u zlu, do kraja. Jedinstveni lijek, jedinstvena medicina, jedinstvena hrana. Zato tražite to stalno, u kontinuitetu. Nikad se na tom području nemojte umoriti. Jedno uzdrgo prijanjujući izgarajte u duhu ljepote tog sadržaja koji u tom kamenu zapravo ovoj novoj kući, novom zdanju koje večeras podiže. Izabrao sam svete evanđelje i završit ću namjerno. To znači biti mudar čovjek, ne lud. To znači, kao što Isus kaže u ovoj metafori, preneseno značenju, biti tako mudar da svoju kuću, kuću života, svoju obitelj podiže na stijeni, na kamenu, s njim i u njemu. I kaže Isus, nema te ozemaljske silnice, oluje ili ove ili one vrste, ove ili one vrste krize ili poteškoće, pa može u konačnici u potpunosti to razvojiti. A naprotiv, kao kontrast, kad čovjek nije mudar, kad je lud i kad živi samo duh i mentalitetu ovog svijeta i visije na brak i na obitelj, taj gradi na pijesku, a znamo dobro iz svakodnevlja iskustva nas toliki promašeni u brakovima uči, ko gradi i podiže tako, gradi na pijesku, jasno nam je ono što je na pijesku, dovoljno je malo bure, dovoljno je malo oluje, malo problema ili malo krize da se to raduši. Ne da vam Bog da tako bude,
a dao Bog da tako bude u ovom kontekstu, to su vam iz ljubavi prema vama, želim reći da dobro kažem vaše braka i vaše obitelji, dao Bog da tako bude. Amen. Izvolite. Predragi, došli sa ovaj crkveni dom da prezbukranimo crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati vašu ljubav svetim pečatom. Tu ljubav Kristovino blagosiva. On vas je već posjetio krštenjem, a sada će vas obogatiti, obrijediti osobitim sakramentom da očuvate trajnu zajednu jednost i uzmete nas ostale braće dužnosti. Stoga vas pred crkvom pitamo vaše namisli, Nevena i Tomislava. Jeste li ono došli bez prisile da potpuno i slobodno sklopite ženu? Jeste li spremni da su braku za svega svog života uzajemno ljubite i štujete? Jeste li spremni s ljubavi primijeti od Boga djecu i odgajati po zakonu Krista i njegove crkve? Kad se dakle naumili sklopiti sveti žrtveni savez, pružite sada jednom drugom desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite sve prigodne. Dragi mladenci, rekao vam bolci, kako sad najvažnije i najtešajnije, dakle vaš međusobni lazer, vaš međusobni dah, veli drugome i izvišete. Ja, Tomislav, uzimam tebe, Nevena, za svoju ženu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoje. Ja, Nevena, uzimam tebe, Tomislava, za svoga muža i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoje. Dragi mladenci, Nevena i Tomislave, Gospodin Bog vam je dobrosti potvrdio prijevožite pred srkom očitava se, ispunila se blagoslov, što Bog druži, čovjek neka ne rastavlja. Amen. Možete raditi ruke, ono što je Božje, da ostane Božje. Neke iskora Boga i čovjeka nikad ne miruje, uvijek vrijeva. Dakle, ne prijete Lisuna i Boga i čovjeka je đavo koji se ne radili ovo. Što Bog druži čovjek neka ne rastavlja, ja sam izrekao jedinstvenom medicinom, jedinstvenom vijem. Da se to što je Božije i sačuva da ostane tako, potvrdili smo to riječi u stavu, kao vijednici kršćani, stavljaju na nakriju svojih molitava, stavljaju kad reći ta riječ amen, znači tako je i tako ne da bude. Sada sjedi blagoslov i predaja prstenja. Rekao vam da smo mi religija riješi, ali smo religija simbola. Kako ćete sad staviti simbol na svoje ruke? Prsten, on je znak vaše ljubavi i vjernosti, kao što je to bilo do sada. I vjerujem da će tako ostati. Ali upamtite, taj simbol će večeras biti pomazan Bogom, Božim duhom. Vaša veza po ovom sakramentu, i to je milost i blagodat ovog sakramenta, još je biti čvršća, jača, ljubav i vjernost. Zato vas molim, taj simbol koji će to znak ljubav i vjernosti, zadržite na svoje rukama. Da ne dođe opet što reći po žalu i slušenju, da ga koji slučaj skida i baca. To znači da gažiš na ovu svijetu već, da gažiš svijetica kramena. Taj znak je svijetica na vašim rukama, kao što je sveta riječ ljubav, kao što je sveta riječ jednost, da već borimo sakramentu svete žene. Blagoslovio Gospodin Bog ove prstene, što ćete ih jedno drugo predati u znak ljubavi i jednosti u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Tomislave, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Sestre, posljednice na prstenja naših mladina, sam uvijezio se po zgodu do zgode da se zapjeva sada svečno Ave Marija. Dakle, to je pjesma koju ćemo pokuti sada. Majici Božje, kako pogledate prekrasni politik ovdje iz 15. stoljeća, kada je ljeta Santa Kroća. Gore u vrhu vidite pravo Majicu Božju, zbogljate kao cijela slika. Dakle, mjesto odnesenje, na nebu dušom i dijelom, zapravo veliku gost, kad gledamo svoju hrvatsku povijest, može nam biti na dik i na ponos i zdravo možemo reći da su mi gosti narod, marijanski narod, malo koji narod ima toliko svetišta, posvećeni gosti, majici Božji. I ono što je rekao veliki naš Matoš, ona se pokazala kroz našu dugogodišnju stoljetnu povijest kao advokat Hrvatske. Odjeti za Hrvatske, a naš najnoviji blaženi blaženi Alojzije Stepinac jednom zgodnom mjestu je rekao i ovo, ne bojim se da bilo tko biološki može skorijeniti i slijepiti hrvatski narod, hrvatski rod, dok se god braća Hrvati, Romani, podočasnici mole i traže nebeski zagovor blažene Djevice Marije naše Bosne. Dakle, budemo sad pozorni na ovaj naš papaj i našu večerašnju molitvu.
pomolimo se sada Bogu s našim Bogu koji ljubav sam. Zovemo. Dobre.